Novi ministar Paladina tražio je od Trgovačkog suda u Zagrebu da prisili većinskog partnera s kojim je pokrenuo projekt obnove Kupara da ga isplati, i to ni manje ni više nego za 67 milijuna kuna. Danas za njega, odnosno za njegovog odvjetnika, hladan tuš. Izrec je sud odbio tužbeni zahtjev Ivana Paladine. To je odluka koja nas iznadila, nismo očekivali. Zato što nekako u određeni način otklanja od one postojeće prakse Visokog trgovačkog suda. U suštini ta odluka bi sad značilo da gospodin Ivan Paladina zapravo nije još izašao iz društva, odnosno udjeli su sad na nama i mi imamo te udjele kao preneseni su na upravljačka prava na tim udjelima, ali nije se riješio njegov status u društvu. Zastupnik druge strane u ovom procesu, većinskog vlasnika Kupara HPL-a iz Singapura, moj sljedeći gost, to je gospodin Frano Olić. Dobar vam dan, dobro vam došli. Dobar dan, hvala. Odvjetnika gospodina Paladine, presuda je iznenadila ili vas iznenadila? Pa ne mogu reći da me iznenadila. Ja smatram da je ovo jedino moguća, logična i zakonita odluka nakon provedenog postupka. Naime, ministar Paladina nije dokazao osnovnu pretpostavku da bi njegova tužba uopće bila dopuštena, a to je da ga drugi suvlasnik, u ovom slučaju samo HPL Singapur, na bilo koji način onemogućava u njegovim vlasničkim pravima. Dakle, ukoliko se ne dokaže ta osnovna pretpostavka, sud dalje niti ne ulazi u meritum samog spora, s time da je ovdje dosta bitno za istaknuti da je sud unatoč tomu rekao čak i da si dokazao da te HPL Singapur onemogućava u tvojim vlasničkim pravima, svejedno tvojih 10% udjela u društvu ne vrijedi 67 milijuna 500 tisuća kuna koliko si tužbom tražio, nego vrijedi 5 milijuna 300 tisuća kuna, a to je izračun koji je sudu dostavio ovlašteni sudski vještak i koji se bazira na tržišnoj cijeni po kojoj su moje stranke otkupile 90% udjela u tom trgovačkom društvu od ranijih ministrovih poslovnih partnera, to je Sergej Gljadelkin. Znači, ni 67, ni 24, niti 5. Nego eventualno 5, govorimo o vrijednosti, ne o tome treba li ili ne. Govorimo o vrijednosti, i to ukoliko se partneri, dakle jedini preostali partneri u trgovačkom društvu, o tome dogovore. I prije ove presude, moji klijenti su bili spremni isplatiti ministru za njegovih 10%, 5,3 milijuna kuna, dakle fair tržišnu cijenu, sve preko toga nisu bili spremni platiti. Što sad očekujete dalje nakon ovoga? Očekujete li možda da će Paladina ipak onda pokrenuti pregovore? Dakle, mi smo u svakom trenutku otvoreni za pregovore jer je nama u interesu da do realizacije projekta konačno i dođe. Međutim, na ministru je da odluči da li će protiv ove presude ulagati žalbu ili će eventualno s nama pristupiti pregovorima, može i jedno i drugo, da li će se dogovoriti ili ne. Ukoliko do toga ne bi došlo, to za njega znači da ukoliko zaista bude realiziran projekt od preko 100 milijuna eura, da on mora sukladno svojih 10% udjela u trgovačkom društvu uložiti 10 milijuna eura. Postoji i treća varijanta u kojoj on za svojih 10% udjela u trgovačkom društvu dobije možda i neki veći iznos ukoliko ga na tržištu može ostvariti. Dakle, HPL ga u tome niti onemogućava, niti može onemogućiti sve kad bi to da, i htio. Da rezimiramo. Dakle, vama je prihvatljivo da on to proda nekom trećem, vama, odnosno vašim klijentima je prihvatljivo da on nastavi investirati u hotel Kupari, ili je vam je prihvatljivo da ga isplatite po cijeni koju je... Dakle, nama bi bilo idealno kada bi taj svoj poslovni udio prodao nama, ponavljam, po fair tržišnoj cijeni, međutim, mi ne možemo raspolagati njegovim poslovnim udjelom. Na njemu je da odluči što će i kako dalje. Naravno, tu postoji onaj problem kojeg se još nismo dotaknuli, a to je činjenica da on jest prenio svoja upravljačka prava na svoje odvjetnike, međutim, on je i dalje i formalno suvlasnik trgovačkog društva koje realizira projekt iz nadležnosti njegovog resora. Je li to možda ono što je i odvjetnik Batrelo rekao bez da ga se pitalo, a to je da nije riješeno pitanje ministrovog udjela? On ima sad, čini mi se, osim toga što može biti nezadovoljan jer nešto što smatra da vrijedi 67, sud kaže vrijedi 5, on ima i politički problem.
Ja ne bi ulazio u taj politički aspekt, ali mogu reći da prema Zakonu o sprječavanju sukoba interesa on je bio dužan svoj sukob interesa riješiti. On je mislio da ga je riješio na način da je prenio na upravljačka prava na svoje odvjetnike, međutim, riješio ga je samo u svjetlu Zakona o sprječavanju sukoba interesa, ali on je i dalje i sada, dok pričamo, u sudskom registru upisan kao suvlasnik tog trgovačkog društva u 10%-tnom udjelu. Bojite li, on ima svoj paket problema, boji li se vaši klijenti druge vrste problema? Dakle, ministar je izašao kao gubitnik danas sa suda, a ministar potencijalno može itekako utjecati na sudbinu projekta Kupar. Dakle, ovo je za moje klijente neugodna situacija. Neugodna je situacija zato što su se ne svojom voljom našli u poziciji da su suvlasnici u trgovačkom društvu sa aktualnim ministrom, ministra koji odlučuje o tom projektu. Međutim, ponavljam još jednom, to nije njihova krivnja i nije nešto što oni mogu rješavati. Njima je jedini i isključivi interes da do realizacije projekta dođe, da se ovdje konačno uspije ostvariti projekt Four Seasonsa prvog u Hrvatskoj, koji će za Hrvatsku puno značiti u smislu investicija i otvaranja novih radnih mjesta. Možda spekuliram, ali postoji li neki scenarij u kojem ministar bježeći od projekta s kojim ima problema ili bježeći od projekta u kojem još uvijek, a ne želi uložiti dodatnih 10 milijuna eura, vuče poteze koji, recimo to tako, ne dovode do završetka ove investicije? Postoji i ta varijanta, ja u nju ne bih želio vjerovati, jer smatram da je dolazak ovakvog investitora i realizacija ovakvog projekta u interesu Hrvatske kao države. A je li ovo što sam ja izrekao kao spekulaciju realno moguće u stvarnom svijetu Hrvatske? Gledajte, ovdje je činjenica da je on, iako je rekao da će se izuzeti iz odlučivanja o projektu, činjenica da je on na čelu ministarstva koje o projektu odlučuje. Dakle, neće odlučivati on, nego državna tajnica ili netko drugi u ministarstvu, a to su sve ljudi s kojima on svakodnevno surađuje i kojima je šef. A riječ je o projektu, podsjetimo još jednom, u kojem se on tužio sa većinskim investitorom. Tako je, tada sa svojim poslovnim partnerima bivšim, dakle Sergejem Delkinom, a situacija se temeljito izmijenila kada su ruski investitori svoj vlasnički udio prodali mojim klijentima. Je li vam se možda već danas tijekom popodneva netko javio? Nije, ne. Ne očekujete onda brzi rast? Ja očekujem sve što je u poslovnom svijetu moguće i dopustivo da do projekta kao takvog dođe. I mislim da je to u interesu svim stranama u projektu i mislim da bi to trebalo biti u interesu ministra kako u smislu njegove poslovne biografije, ali tako i kao ministra. Dakle, cijeloj vladi bi trebalo biti u interesu da do realizacije ovog projekta dođe. Može li se ne realizacija ovog projekta pretvoriti onda i u politički problem za vladu u cjelini? Kada bi, ne dao Bog, do toga došlo, i to može biti još jedan predmet koji će završiti na arbitraži pred nekom od međunarodnih arbitraža u kojem bi onda tužena strana bila Republika Hrvatska. A tužitelj bi onda, pretpostavljam, pokušao dokazati što? Da mu je djelovanje vlade Republike Hrvatske nanesena poslovna šteta. Dakle, da do realizacije projekta vrijednog više od 100 milijuna eura nije došlo zbog odluke državne administracije. Još samo za kraj, je li u ovom trenutku neupitno da onda taj Paladinin udjel vrijedi samo 5 milijuna kuna ili u slučaju žalbe se može i to vještačenje dovesti u pitanje? Dakle, sudska vještakinja je u ovom sudskom postupku dala dvije verzije, međutim, priklonila se ovoj novijoj verziji po kojoj vrijedi 5,3 milijuna kuna. Zašto? Zato što je upravo to vrijednost alikvotna po kojoj su moji klijenti kupili od ruskih investitora. Što bi se eventualno dalje događalo ukoliko će se ministar žaliti, ostaje da se vidi. Visoki trgovački sud može sve. Može vratiti predmet na ponovni postupak, može potvrditi ovu presudu, može preinačiti i odrediti neki iznos koji smatra primjerenim, ali
sada znamo koliki bi ti iznosi bili. Ili 5,3 milijuna kuna, za koliko kaže i vještak da vrijedi, ili eventualno pod nekim uvjetima koji su meni u ovom trenutku nezamislivi, da vrijedi 24 milijuna kuna. I za kraj, nema pravde ako je pravo sporo, pravomoćna presuda u slučaju žalbe, u kojem vremenskom okviru? Dakle, nekakav rok u kojem ovakve stvari Visoki trgovački sud rješava između godinu do tri godine, nama bi svakako bilo u interesu da ukoliko uopće do žalbe dođe, da ona bude rješena što je prije moguće. Gospodine Oloviću, puno hvala na gostovanju. Ministar Paladina, čuli ste, izgubio je prvostupanjski u procesu u kojem je tražio od novog većinskog vlasnika kompleksa Kupari da mu isplati 67 milijuna kuna. Sud je zaključio da taj udio vrijedi 5 milijuna kuna, ali i da ga nije nužno na ovaj način isplatiti kako je on to zamislio u tužbi. Čeka se eventualni sljedeći potez njegovih pravnih zastupnika.